Posušje se oprostilo od Mirele Rezo i Stjepana Jukića, dvoje od osmero stradalih u tragičnoj nesreći koja se dogodila u mjestu Tribistovo u petak, 1. siječnja. Od koronavirusa preminulo je 44 osobe, 354 novozaraženih u Bosni i Hercegovini. Irački šiiti obilježili godišnjicu ubojstva iranskog generala Sulejmanija i zapovjednika iračke milicije Muhandisa. Gledate Dnevnik. Posušje se danas oprostilo od Mirele Rezo i Stjepana Jukića, dvoje od osmero stradalih u tragičnoj nesreći koja se dogodila u mjestu Tribistovo u petak 1. siječnja. Da podsjetimo, oni su zajedno organizirali doček nove godine u vikendici u kojoj su se ugušili najvjerojatnije ispušnim plinovima iz agregata. Stotine njihovih sugrađana ih je ispratilo na groblju Marića Križ. Tvoj štab i palica tvoja utjeha su meni. Teško je danas bilo šta reći i u riječi pretočiti tugu koja se ovih dana nadvila nad Posušjem. U groblju Martića Križ, samo suze i tišina za Mirelu i Stjepana. Ma tri dana sve mi je ko praznina. Ne znam šta pa. Stvarno imam djecu te generacije. Tuga. Mislim da se nema nešto pametno reći. Tragedija kako nije dogodila se u Posušju. Bio je rat i sve je bilo, ali ovako nešto se nije desilo i ne zapamćena na tragedija. Nažalost, malo nepažnje i ne si sad lupo. Teško išta tu sad pametno reći. Sve je najvažnije moliti za duše preminulih i evo, nadat se da se u budućnosti ovakve stvari neće događati. Istražne radnje o okolnostima koje su dovele do ove tragedije se nastavljaju. Slijedi kemijsko vještačenje uzoraka uzetih na jučerašnjoj obdukciji. Predviđeno je na samom mjestu događaja da će se obaviti i vještačenje vještaka strojarske struke gdje se nalazi na agregat, a također i vještaka protupožarne struke, pošto je se vikendice nalazi i štednjak u kojem je bilo žeravice. Također, po potrebi saslušat će se i druge osobe na ove okolnosti. U cijeloj našoj zemlji jučer i danas su se palile svijeće za osmoro djevojaka i mladića, za najljepše cvjetove Hercegovine, kako se danas čulo. Pokop Žane Pavković, Marije Pavković, Mije Soldo, Stipe Pavkovića, Ivana Miličevića i Stipe Romića bit će sutra u Rakitnu pokraj Posušja. Sprovodni obred predvodit će Petar Palić, mostarsko-duvanjski biskup. Visoko državno izaslanstvo koje je predvodio ministar sigurnosti Selmo Cikotić posjetilo je prihvatni centar Lipa u kojem migranti već 12 dana nemaju osnovne uvjete za život. Bira više nije opcija. Bišćani mogu odahnuti. Migranti ostaju u Lipi, privremeno su u vojnim šatorima. Inače, Europska komisija najavila je dodatnih 3,5 milijuna eura humanitarne pomoći za migrante u našoj zemlji. Uvjeti u kojima ovi ljudi borave su nezahvalni i surovi, a do njihovog smještaja u vojne šatore proći će tek dani ili sati, a u obnovljeni prihvatni centar trebali bi se vratiti kroz nekoliko sedmica, kazao je Selmo Cikotić, ministar sigurnosti BiH. Zatražit ću već sutra sjednicu predsjedništva BiH da bi bio omogućen angažman oružanih snaga. U angažovanju oružanih snaga na inženjerijskom uređenju lokaliteta Lipe da se može odmah pristupiti betoniranju podloga, instaliranju potrebnih instalacija, kanalizacije i drugih građevinskih radova da bi se taj kamp u što je moguće kraćem vremenu osposobio za kvalitetan trajni boravak migranata. Operativna grupa za kontrolu i nadzor migrantske krize u Unsko-sanskom kantonu nije digla ruke od ovih ljudi ni kada su se sve međunarodne organizacije povukle. I nama je u interesu da ovaj kamp bude uređen što prije, kazao je Mustafa Ružnić, premijer USK.
Mi smo danas ovdje pokazali, znači, spremnost svim svojim kapacitetima, šta možemo učiniti, znači, da se migrantima ovdje stvore uvjeti za njihov boravak, stavilo na raspoloživost sebe, sve resurse, spremnost naših građevinskih domaćih firmi da pomognu u rješavanju ovih problema. Ovdje postoje uslovi, dakle, da u roku, možda već danas ili sutra, ukoliko se ovi šatori stave u njih podmetači ili krevete, mogu biti ljudi smješteni tu. Voda postoji na ovome kampu, dakle, ovdje ima cisterna od 50.000 litara. Ako se agregat stavi, to može vrlo brzo da se stvore uslovi za boravak. Današnji sastanak predstavnika svih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini samo je prvi korak u nizu koje je potrebno poduzeti da bi se riješila migrantska kriza. A da bi se smirila humanitarna katastrofa ovdje u prihvatnom centru Lipa, potrebno je migrante ubijediti da prekinu štrajk, jer već tri dana odbijaju hranu Crvenog križa. Tražimo od Europske unije da nam da utočište. Ne želimo ovo mjesto i privremene šatore. Kažu nam da će se to riješiti tek za dva mjeseca. Smirivanje migranata zadaća i OEM-a i humanitarnih organizacija, kazao je Cikotić, a Ministarstvo sigurnosti rješava obnovu Lipe, pokrenući proceduru konačnog zatvaranja Bire i otvaranja drugih prihvatnih centara širom Bosne i Hercegovine, jer, kazao je, teret migrantske krize ne može nositi jedan narod u dva kantona. Brod humanitarne organizacije Open Arms, koji plovi pod španjolskom zastavom, spasio je proteklih dana iz brodica na Mediteranu 265 migranata i sada traži sigurne luke koje će im dopustiti iskrcavanje. Zatražio je dopuštenje za pristajanje u Italiji, no još nije dobio odgovor. Muškarci, žene i djeca u drvenim brodicama u vodama Libije spašeni su iz mora u dvije odvojene operacije. Na večerašnjoj sjednici kriznog stožera Federacije Bosne i Hercegovine donijeta je odluka o produljenju mjera koje su do sada važile, i to za razdoblje narednih 14 dana. To podrazumijeva ograničavanje kretanja stanovništva od 23 do 5 sati ujutro i obvezno nošenje maski u otvorenom i zatvorenom javnom prostoru. A prema posljednjim informacijama, u Bosni i Hercegovini registrirano je 354 novo zaraženih koronavirusom. Prijavljena su 44 smrtna ishoda. U Federaciji je 174 novo zaraženih. U razdoblju od 1. do 3. siječnja prijavljeno je 27 smrtnih ishoda. U Republici Srpskoj pozitivno je 150. U posljednja dva dana u ovom entitetu prijavljeno je 17 smrtnih slučajeva. Danas je u Brčko distriktu registrirano 30 novih slučajeva zaraze. Smrtni slučajevi nisu prijavljeni. U Hrvatskoj je tijekom posljednjih 24 sata zabilježeno 696 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Preminulo je 56 osoba. Raste broj novozaraženih i u Sloveniji. Registrirano je 725 novih slučajeva, dok je 29 osoba preminulo. Srbija bilježi 1966 novozaraženih. Od posljedica zaraze je preminulo 37 osoba. Indijska agencija za lijekove odobrila je za žurnu uporabu cjepiva koje je razvilo sveučilište Oxford i britanska tvrtka AstraZeneca, ali i cjepivo koje je razvila indijska tvrtka Bharat Biotech. Oba cjepiva će biti data u dvije doze. Plan je da u prvoj fazi do kolovoza bude cijepljeno 300 milijuna osoba. Prva i druga faza kliničkih ispitivanja za Bharat Biotech vakcinu su obavljene na oko 800 ispitanika i rezultati su pokazali da je sigurna. U trećoj fazi ispitivanja vakcinisano je oko 22.500 dobrovoljaca. Prema dostupnim podacima, vakcina je sigurna. Desetine tisuća Iračana, uzvikujući antiameričke slogane, izašli su na ulice Bagdada povodom godišnjice ubojstva iranskog generala Sulejmanija i zapovjednika iračke milicije Muhandisa. Hiljade iračkih šita od ranih jutarnjih sati pristizali su na centralni bagdadski trg Tahrir da bi obilježili prvu godišnjicu smrti moćnog iranskog generala Kasema Sulejmanija, komandanta elitne jedinice Quds i vođe iračke šitske milicije Abu Mahdija El Muhandisa. Ubijeni su u američkom napadu dronom nedaleko od aerodroma u Bagdadu po naređenju predsjednika SAD-a Donalda Trumpa.
To je na početku prošle godine povećalo tenzije i bojazan da će SAD i Iran ući u otvoreni sukob na Bliskom istoku. Također izazvalo je to i bijes u Iraku, čiji je parlament donio rezoluciju pozivajući na odlazak svih stranih trupa iz te zemlje. Isti zahtjev iznijeli su i demonstrante okupljene na poziv milicija koje uglavnom podržavaju Iran, poznati kao narodne mobilizacijske snage. Pozivamo vladu i parlament da protjeraju okupatorske strane snage, posebno brutalne američke snage, nevjernike, nemoralne koji su ubili heroje i lidere naše pobjede. 62-godišnji iranski general Sulejmani, koji je jedan od najznačajnijih vojnih ličnosti, širio iranski utjecaj ne samo u Iraku i Siriji, već i ostalim dijelovima Bliskog istoka. Washington ga je optuživao za organizovanje napada na američke snage u regionu. Teheran je obećao osvetu zbog ubistva generala. Jedan od oblika žestoke osvete zbog ubistva Sulejmanija će biti definitivno protjerivanje Amerikanaca iz ovog regiona. Drugi način žestoke osvete će biti kažnjavanje počinilaca ovog zločina i onih koji su ga naredili. Iranski ministar vanjskih poslova Mohamed Javad Zarif upozorio je Trumpa da ne nasjeda na zamke Izraela, koji, kako je rekao, želi da isprovocira rat između SAD i Irana, planirajući napade na američke snage u Iraku. Da su nam potrebne temeljite promjene ukazali su i članovi Akademske inicijative za promjene Ustava Bosne i Hercegovine. Poručili su da je Daytonskom mirovnom sporazumu odavno istekao rok, a posljedice trpe građani. Najveću prepreku u gospodarskom razvoju zemlje vide u postojanju entitetskih i kantonalnih granica. Zagovaraju reorganizaciju BiH na temelju regija, bez entitetskih i drugih podjela nametnutih Daytonskim ustrojstvom. Daytonski ustav ovakav kakav jeste, koji je ostvario mir, ne može biti temelj za budući razvoj Bosne i Hercegovine. To je svima jasno. Pokušaj da se promijeni nešto ovdje i ustavni poredak dogovorom vladajućih struktura, očigledno da već 25 godina ne daje nikakve rezultate. On je zaista napravio od Bosne i Hercegovine nemoguću državu ili državu s greškom ili nefunkcionalnu državu. Naše mišljenje je da Bosna i Hercegovina ne može opstati sa dva entiteta, tim prije što entitet koji se zove Republika Srpska odgovoran za genocid. Bosna i Hercegovina je uvriježeni državni teritorij entitetskim i kantonalnim diobnim linijima. Daytonska i Washingtonska dioba Bosne i Hercegovine prema političko-ratnim, nametnutim i geografski neutemeljenim unutrašnjim podjelama implikantno razara geografsku regionalizaciju i njen regionalni razvoj. Koja će biti siguran sa putu sve bosanska, prihvaćena ne samo u Bosni i Hercegovini, ne samo u regiji, nego u cijelom svijetu. Iz mog diplomatskog iskustva ovako ne možemo, ovako smo zakovani, ovako ne možemo nigdje, možemo samo nazad. Toliko u Dnevniku, želim vam prijatnu i laku noć. Sutra pretežno oblačno vrijeme. Lokalno može padati slaba kiša, uglavnom u južnim, jugozapadnim i ponegdje centralnim područjima. Na planinama slab snijeg. Vjetar slab do umjerene jačine južnog smjera. Jutarnja temperatura od 0 do 5, na jugu do 7, najviša dnevna od 3 do 7, na jugu do 11 stepeni. U naredna 3 dana oblačno vrijeme sa povremenim padavinama. U utorak umjereno do pretežno oblačno. Tokom dana kiša se očekuje u južnim, jugozapadnim područjima. Do kraja dana padavine se očekuju u centralnim područjima, na planinama sa susnježicom i snijegom. Temperatura između minus 1 i 11 stepeni. U srijedu umjereno do pretežno oblačno, na jugu i sjeveru sa kišom, u ostalim područjima susnježica, a na planinama snijeg. Temperatura između 2 i 10 stepeni. U četvrtak umjereno do pretežno oblačno, u nizinama sa povremenom kišom, na planinama sa susnježicom i snijegom. Temperatura između minus 2 i 9 stepeni. Izraženija nestabilnost na jugu i jugozapadu zemlje kod osjetljivih osoba će utjecati na lošije raspoloženje, a tegobe kod hroničnih bolesnika će se pojačati. Tokom jutra poželjno je posvetiti više pažnje odijevanju i zaštiti od nižih temperatura, naročito u unutrašnjosti, danju ugodniju uz blago zatopljenje. Hvala na pažnji i doviđenje.